ein Datum von weltgeschichtlicher Bedeutung. Unter dem Druck Moskaus haben Briten und Amerikaner die seit langem angekündigte und von uns erwartete Invasion begonnen. Sie findet Deutschland in Bereitschaft. Caen je trebao pasti 6. lipnja 1944. To je bio cilj dodijeljen britanskom prvom korpusu pod zapovjedništvom Milesa Dempseya. No na kraju dana grad je i dalje bio u njemačkim rukama. U sljedećim satima više od 115.000 savezničkih vojnika, uz potporu 100 tenkova, 650 i 6 topničkih oruđa i pod zapovjedništvom Bernarda Montgomerya, napredovalo je bez uspjeha u probijanju linije. Nasuprot njima, prvi SS oklopni korpus Seppa Dietricha s 12. SS oklopnom divizijom Hitlerjugend pod zapovjedništvom Kurta Mayera držao je položaje pod stalnom vatrom. U sljedećim tjednima pritisak je rastao. Masovna bombardiranja sravnila su grad, tisuće ljudi su poginule, a čitave postrojbe bile su svedene nakon neprekidnih borbi. Uništena oklopna vozila, pometeni položaji i stalni protunapadi obilježili su bojišnicu. Caen nije pao u jednom danu. Pretvorio se u polje potpune razaranja. Kako se došlo do ove točke? Prije iskrcavanja, obrana uvjetovana pogreškom. Ravnoteža rata počela se narušavati. Od jeseni 1942. Treći Rajh izgubio je inicijativu nakon niza uzastopnih poraza na različitim bojištima. U Sjevernoj Africi snage Afrika Korpsa pod zapovjedništvom feldmaršala Ervina Rommela poražene su kod El Alameina, što je značilo gubitak Egipta i Libije, dok je savezničko iskrcavanje u Maroku i Alžiru tijekom operacije Torch uklonilo kontrolu Francuske iz Višija nad zapadnom Afrikom. Istodobno, na istočnom frontu, Crvena armija opkolila je i uništila njemačke snage u Staljingradu, prisilivši na kapitulaciju približno 90.000 vojnika 2. veljače 1943. i uzrokujući 100.000 žrtava koje su označile prekretnicu u ratu. Od tog trenutka pogoršanje nije bilo samo vojno. Njemačko vodstvo počelo je pokazivati jasne znakove iscrpljenosti. Adolf Hitler, koji je do tada izgradio sliku potpune kontrole nakon godina pobjeda, sve je izravnije intervenirao u operativne odluke iz svog stožera u Vučjoj jazbini u istočnoj Pruskoj. Odbijao je strateška povlačenja, odbacivao svaku mogućnost pregovora i održavao krute zapovjedi koje su onemogućavale ustupanje teritorija. Tome se pridružilo postupno fizičko i psihološko pogoršanje, pogoršano stalnom uporabom lijekova, što je utjecalo na njegovu sposobnost donošenja odluka u ključnom trenutku sukoba. U tim uvjetima, dok se pripremala velika saveznička operacija na zapadnom frontu u lipnju 1944. njemački odgovor bio je uvjetovan od samog početka. Vrhovno zapovjedništvo zadržalo je uvjerenje da će se glavno iskrcavanje dogoditi u Pas-de-Calesu, što je odgodilo premještanje oklopnih pričuva prema drugim sektorima čak i nakon početka operacije. Ova pogrešna procjena omogućila je savezničkim snagama uspostavu mostobrana na francuskom teritoriju i učvršćivanje njihovih položaja prije nego što se mogla organizirati učinkovita obrana. Do tada je sukob ušao u novu fazu. Europa, ljeto 1944. Treći Rajh i dalje održava kontrolu nad teritorijem koji se proteže od Nordkapa do Pireneja i od La Manša do granica Sovjetskog saveza. Međutim, pritisak se gomila na oba kraja. Na istoku snage Josifa Staljina napreduju bez zaustavljanja. Na zapadu Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija i Kanada koncentriraju ljude, vozila i materijal kako bi otvorile novi front. Na obali kanala njemačke obrane ostaju raspoređene duž takozvanog Atlantskog zida. Na tom obalnom pojasu nekoliko pješačkih divizija i jedan padobranski puk zauzimaju položaje bez da su bili upozoreni na razmjere prijetnje. Mnogi odgovorni zapovjednici ne nalaze se na svojim položajima. Oklopne pričuve, ključni element za bilo kakvu reakciju, izravno ovise o odlukama na visokoj razini. Među tim pričuvama nalaze se najvažnije formacije njemačkog vojnog sustava, Panzer divizije Waffen-SA. Te jedinice ne nastaju kao konvencionalno proširenje vojske.
Njihovo podrijetlo seže u 1933. kada Adolf Hitler naređuje stvaranje osobne garde pod zapovjedništvom Sepa Dietricha. Iz te prve jedinice, sastavljene od 117 ljudi odabranih prema strogim fizičkim, političkim i rasnim kriterijima, razvija se Leibstandarte Adolf Hitler. U nekoliko mjeseci ta formacija prelazi iz ceremonijalne garde u vojnu strukturu u širenju. Njezini pripadnici polažu izravnu prisegu vjernosti Führeru 9. studenog 1933. u Münchenu. Od tog trenutka jedinica poprima poseban karakter. Ne ovisi o tradicionalnoj strukturi vojske, niti o policiji. Njezin identitet izgrađen je na kombinaciji vojne discipline, ideološke vjernosti i unutarnje kohezije. Durante sljedećih godina Leibstandarte raste, uključuje nove elemente i sudjeluje u odlučujućim akcijama unutar režima. 1934. sudjeluje u uklanjanju vrha SA, a tijekom takozvane Noći dugih noževa. 1938. prati aneksiju Austrije. 1939. ulazi u borbu u Poljskoj kao motorizirana jedinica. Do početka Drugog svjetskog rata Leibstandarte više nije garda. To je već potpuni puk s pješaštvom, topništvom, protuoklopnim jedinicama, izvidnicom, inženjerijom i vezom. Njena struktura odražava evoluciju prema integriranom borbenom modelu. Od 1940. Waffen SS usvajaju principe koje je definirao Hitler. Organizacija mora predstavljati ideološku i vojnu snagu, sposobnu djelovati unutar i izvan Rajha. Njezini pripadnici moraju ispunjavati stroge rasne kriterije, identificirati se s državnom doktrinom i boriti se kao bilo koja jedinica na frontu kako bi osigurali svoju legitimnost. U tom kontekstu, Leibstandarte i druge formacije poput Das Reich ili Totenkopf razvijaju oblik borbe temeljen na integraciji rodova. Pješaštvo, oklopne snage, topništvo i zračna potpora djeluju koordinirano. Taj sustav se učvršćuje tijekom kampanja u Francuskoj, na Balkanu i u Sovjetskom savezu. Na istočnom frontu jedinica sudjeluje u operacijama velikih razmjera, bori se u Ukrajini, napreduje prema Donu i sudjeluje u zauzimanju Rostova u studenom 1941. Gubici su visoki, više od 5000 ljudi izbačeno je iz borbe u jednoj kampanji. Unatoč tome jedinica zadržava svoju koheziju. U 1942. i 1943. Leibstandarte se reorganizira kao Panzergrenadier divizija, a potom kao Panzer divizija. Njezina struktura uključuje mehanizirane pješačke pukovnije, topništvo, protuzračne jedinice, inženjeriju i tenkovsku pukovniju s teškim četama, opremljenim Tiger 1. Njezina snaga prelazi 20.000 ljudi. U ožujku 1943. nakon intenzivnih borbi kod Harkiva, divizija trpi gubitke koji dosežu 44% njezine borbene snage. Ipak, nastavlja djelovati. Ta razina iscrpljenosti ne spriječava njezino korištenje u novim ofenzivama. Iste godine Adolf Hitler naređuje stvaranje nove strukture, prvog SS oklopnog korpusa. Zapovjedništvo se dodjeljuje Sepu Dietrichu. Nova formacija gradi se od dviju glavnih divizija, Leibstandarte i novoformirane 12. SS oklopne divizije Hitlerjugend. Hitlerjugend se formira u lipnju 1943. u Beverloo, Belgija. Njezini vojnici u velikoj mjeri dolaze iz Hitlerove mladeži. Njezini zapovjednici, s druge strane, veterani su Leibstandarte s iskustvom s istočnog fronta. Ta kombinacija stvara posebnu strukturu, iskusni časnici i mlade postrojbe podvrgnute snažnoj ideološkoj obuci. U međuvremenu, stožer prvog SS oklopnog korpusa uspostavlja se u Berlinu, a zatim se premješta u Bruxelles i potom u Francusku. Njegov sastav uključuje zapovjedništvo topništva, jedinice veze, vojnu policiju i sigurnosne elemente. Početkom 1944. Leibstandarte je svedena nakon mjeseci borbi u Ukrajini. U veljači raspolaže s tek 3 operativna tenka i 4 jurišna topa. Njezina snaga smanjena je na nešto više od 1000 ljudi sposobnih za borbu. Jedinica se povlači s fronta i šalje na reorganizaciju.
preživjeli čine jezgru nove snage. Njihovo višegodišnje borbeno iskustvo kombinira se s pojačanjima iz različitih izvora, uključujući pripadnike Luftwaffea i zamjene iz drugih jedinica. U isto vrijeme, 12. SS Hitlerjugend završava obuku u Belgiji. Pod zapovjedništvom Fritza Witta divizija je strukturirana prema modelu njemačkih oklopnih formacija s pukovnijama oklopnih grenadira, oklopnim jedinicama, topništvom, izvidnicom i potporom. Na zapadu strateška situacija postaje sve nestabilnija. Savezničke snage koncentriraju resurse u Velikoj Britaniji. Opseg sredstava je golem, tisuće plovila, stotine mornaričkih jedinica i zrakoplovstvo sposobno za kontinuirano djelovanje nad kontinentom. U tom kontekstu, prvi SS oklopni korpus ostaje jedan od rijetkih elemenata sposoban za brzu reakciju. Njegove divizije, iako istrošene ili u formiranju, predstavljaju glavnu raspoloživu mobilnu pričuvu. U noći prije invazije, povjerenje i dalje postoji u nekim sektorima njemačkog zapovjedništva. Jedan zapovjednik pukovnije Waffen, SS, a jasno izražava tu percepciju. Smatra da se neprijateljska snaga može odbiti u roku od nekoliko sati. Međutim, stvarna situacija je drugačija. Savezničke snage već su pokrenule operaciju velikih razmjera. U zraku su tisuće padobranaca raspoređene na bokovima bojišta. Na moru se približava flota od 1000 plovila. Na kopnu njemačke obrane ostaju djelomično neorganizirane. Početkom lipnja 1944. odlučujuća faza je na pomolu. Glavne njemačke oklopne pričuve u Francuskoj ostaju razasute. Raspored ne odgovara jedinstvenom operativnom zapovjedništvu. Feldmaršal Gerd von Rundstedt, odgovoran za Zapadni front, i feldmaršal Erwin Rommel, zapovjednik grupe Armija B, imaju različite stavove o uporabi panzer divizija. Jedan zagovara njihovo držanje u dubini, drugi inzistira da budu smještene blizu obale kako bi odmah reagirale. U Normandiji njemački raspored kombinira statične pješačke jedinice s mobilnim formacijama. Duž obale, divizije poput 716. pješačke divizije zauzimaju obrambene položaje u bunkerima, mitraljskim gnjezdima i obalnim baterijama. Njihova je zadaća izdržati prvi udar. Iza te linije, na većoj udaljenosti, nalaze se pričuve sposobne za intervenciju. Među njima se ističe Panzerlehr divizija, opremljena velikim brojem oklopnih vozila i mehaniziranih transportera. Također je raspoređena 21. Panzer divizija, smještena u blizini Caena. Još dublje u unutrašnjosti, 12. SS oklopna divizija Hitlerjugend koncentrirana je na području između Lisieuza, Evreusa i zona južno od Caena. Njezine jedinice nisu na prvoj liniji, ali su dovoljno blizu da interveniraju ako se izda zapovjed. Njezino zapovjedništvo vodi general Fritz Witt s iskusnim časnicima poput Kurta Mayera na čelu ključnih jedinica. Prvi SS oklopni korpus pod zapovjedništvom Seppa Dietricha čini jezgru njemačke oklopne pričuve. Njegovi elementi su raspoređeni, neki u procesu reorganizacije, a drugi u položajima čekanja. Ne nalaze se u neprekinutoj liniji, nego su spremni za koncentraciju kada to bude potrebno. U međuvremenu, s druge strane kanala, koncentracija savezničkih snaga doseže razmjere bez presedana. U Velikoj Britaniji američke, britanske i kanadske jedinice dovršavaju pripreme. Planirana operacija uključuje istovremeni prijenos golemog broja ljudi i materijala preko mora. Brojke su precizne. Više od 150.000 vojnika određeno je za prvi val. Oko 24.000 padobranaca bit će bačeno na bokove operativnog područja. Na moru se priprema flota od približno 6.500 plovila, uključujući ratne brodove, transportne brodove i desantne čamce, koja se sprema prijeći La Manche. Oklopna komponenta također je definirana. Stotine tenkova, uključujući modele Sherman, pratit će pješačke jedinice na plažama. Zračna potpora bit će stalna, s tisućama planiranih letova kako bi se osigurala kontrola zračnog prostora. Unatoč razmjerima tih priprema, njemačko zapovjedništvo ne prepoznaje sa sigurnošću točnu točku iskrcavanja. Vrhovno zapovjedništvo smatra da je najvjerojatniji sektor Pas de Calais. Normandija, iako utvrđena, ne smatra se glavnim ciljem. Ta procjena utječe na raspored snaga.
Neke jedinice ostaju u udaljenim položajima, dok druge ne dobivaju zapovjedi za najviši stupanj pripravnosti. Dostupne informacije ne pretvaraju se u potpunu mobilizaciju. Tijekom dana prije, aktivnost na normandijskoj obali ne pokazuje značajne promjene. Patrole nastavljaju svoju rutinu. Dan D kolone napreduju pod vatrom bez koordinacije. Tijekom zore 6. lipnja 1944. dok je savezničko iskrcavanje već bilo u tijeku na obalama Normandije, njemačka zapovjedna struktura reagirala je s nesigurnošću i zakašnjenjem. U 2:30 sati general Günther Blumentritt, načelnik stožera grupe Armija B pod zapovjedništvom feldmaršala Gerd von Rundstedta, po vlastitoj inicijativi izdao je zapovjed upućenu 12. SS oklopnoj diviziji Hitlerjugend. Ta je jedinica trebala odmah započeti izviđanje prema sektoru istočno od rijeke Dives i nadzirati vlastito područje u slučaju mogućeg zračno-desantnog iskrcavanja. Uputa je odražavala nedostatak jasnoće u njemačkom vrhovnom zapovjedništvu, koje još nije imalo sigurnost o razmjeru ni glavnom smjeru savezničkog napada. Divizija je već bila u stanju pripravnosti prije nego što je primila tu službenu zapovjed. Iz svoje zone okupljanja, raspoređene između Bernaja, Orbeca i Vimutiersa, 25. SS tenkovsko-grenadirski puk, djelujući izravnom inicijativom Meyera, poslao je izviđačke elemente prema Caen. U 4 sata, nakon primitka novih smjernica, Witt je naredio izviđačkom bataljunu da napreduje kako bi razjasnio situaciju duž obalnog pojasa između ušća Seine i Bayeux. Izvješća koja su pristizala bila su nepotpuna i razbacana, što je onemogućavalo stvaranje precizne slike događaja, zadržavajući njemačko tumačenje unutar okvira moguće ograničene operacije, a ne glavne ofenzive. U 4:45 sati Blumentritt je zatražio od vrhovnog zapovjedništva oslobađanje oklopnih divizija koje su ostale u strateškoj pričuvi. Zahtjev je odbijen. OKV nije smatrao da zračno-desantna iskrcavanja saveznika predstavljaju glavni napor, zadržavajući hipotezu o većem napadu koji tek treba uslijediti, moguće u području Pas de Calaiza. Ta odluka pokazala se presudnom u prvim satima operacije jer je spriječila neposrednu reakciju koncentriranim oklopnim snagama. Ubrzo nakon 5 sati, 12. SS oklopna divizija pod zapovjedništvom Fritza Witta podređena je grupi Armija B Erwina Rommela, te je uključena u 84. korpus generala Ericha Marksa. U 5:45 sati njemačko zapovjedništvo odobrilo je da se divizija koncentrira u području Lisieuxa. Naredba je izazvala snažnu negativnu reakciju unutar zapovjednog kadra jedinice. Dodijeljeno područje bilo je ograničeno, nalazilo se predaleko istočno od sektora u kojima su se već potvrdila iskrcavanja, te je imalo očitu kritičnu točku na cestovnim raskrižima, što ga je činilo idealnom metom za savezničke zračne napade. Bez unaprijed planiranih ruta i pripremljenih zona okupljanja, pokret je započeo oko 10 sati u nepovoljnim uvjetima. Napredovanje prema zoni operacija odvijalo se pod stalnim pritiskom savezničkog zrakoplovstva. Njemačke kolone bile su višestruko napadane tijekom kretanja, što je izazvalo gubitke u vozilima, kašnjenja i dezorganizaciju u dolasku jedinica. Sam Kurt Meyer kasnije je opisao kretanje kao kaotično napredovanje među civilima u povlačenju, uništenim vozilima i kontinuiranim zračnim napadima koji su prisiljavali postrojbe da nastave napredovati bez mogućnosti zaustavljanja ili reorganizacije. Jedinice se nisu mogle skloniti niti pregrupirati. Prioritet je bio doseći front po svaku cijenu. Poslije podne istog dana situacija se ponovno naglo promijenila. I SS oklopni korpus pod zapovjedništvom Seppa Dietricha dobio je zapovjed da koncentrira 12. SS oklopnu diviziju oko Evrecija s misijom protunapada na savezničke snage koje su prodrle u zapadni sektor 21. oklopne divizije. Cilj je bio jasan, potisnuti neprijatelja natrag prema moru i uništiti mostobran. Međutim, izgubljeno vrijeme u prethodnim kretanjima i proturječne zapovjedi kritično su smanjile njemačku sposobnost reakcije.
U 16 sati Dietrich se sastao s Fritzom Wittom na raskrižju cesta sjeverno od Saint-Pierre-sur-Divesa kako bi koordinirali operaciju. Zapovjedi su određivale da se divizija mora koncentrirati u području Evrecija i pripremiti za protunapad. Međutim, akumulirano kašnjenje već je bilo nepovratno. Elementi koji su stigli u Lisieux oko 13 sati nisu se mogli pravovremeno preusmjeriti prema novom cilju. Da su tu zapovjed dobili od početka, mogli su ući u borbu tijekom poslijepodneva 6. lipnja. Umjesto toga, prijelaz rijeke Orne nije dovršen sve do otprilike 21 sat, a prve jedinice nisu dosegle položaje blizu Noersa sve do 23 sata. Ostatak formacije trebao je cijelu noć da se koncentrira. Razmještaj drugih jedinica bio je još sporiji. Borbena skupina 26. SS tenkovsko-grenadirske pukovnije, zajedno s tenkovima Panter 1. SS tenkovskog bataljuna, morala je preći duge udaljenosti pod stalnim napadima. Neke jedinice nisu uspjele prijeći Orne sve do noći između 7. i 8. lipnja, a druge su stigle nepotpune zbog nedostatka goriva. Pantersi su primjerice nakon kretanja zahtijevali 1000 litara goriva, dok su zalihe predviđene u području Evrecija već bile smanjene djelovanjem savezničkog zrakoplovstva. Padom noći 6. lipnja situacija u Caenu odražavala je utjecaj iskrcavanja. Grad je bio pod bombardiranjem s proširenim požarima i uništenim strukturama. Urbano razaranje, daleko od toga da pogoduje njemačkoj obrani, otežavalo je kretanje i koordinaciju. Na operativnoj razini cilj koji je nametnulo vrhovno zapovjedništvo ostao je isti: uništiti mostobran prije kraja dana. Međutim, čak i u tom trenutku zapovjednici na terenu već su smatrali da je ta zapovjed neizvediva. Tijekom ranih jutarnjih sati 7. lipnja njemačko zapovjedništvo počelo je reorganizirati svoje snage dostupnim sredstvima, pokušavajući obuzdati savezničko širenje prije nego što u potpunosti učvrsti svoje položaje. U ranim satima dana 12. SS divizija počela je zauzimati napredne obrambene položaje sjeverno od Caena. Elementi 25. SS tenkovsko-grenadirske pukovnije raspoređeni su u mjestima poput Prona, Svetog Kontesta, Bitota te oko Opatije Ardene, koja je postala istureno zapovjedno mjesto pod kontrolom Kurta Mehra. S tih položaja njemačke snage mogle su izravno promatrati savezničke pokrete i pripremiti taktički odgovor prilagođen razvoju bojišta. U međuvremenu, savezničke snage napredovale su iz zona iskrcavanja prema unutrašnjosti. Jedinice 3. kanadske pješačke divizije započele su kretanje prema jugu iz Villon-le-Buissona u smjeru Caena i aerodroma Carpiquet. Formacija napredovanja imala je proširenu strukturu, s tenkovima u prethodnici i pješaštvom transportiranim iza njih, što je stvaralo izduženu kolonu ranjivu na bočne napade ako bi bila pravovremeno otkrivena. S povišenog položaja Opatije Abay Darden-Mayer je mogao detaljno promatrati napredovanje Kanađana. Saveznička kolona napredovala je bez da je prepoznala prisutnost njemačkih snaga na svojim neposrednim bokovima. Ta situacija pružila je taktičku priliku koju je njemačko zapovjedništvo odlučilo iskoristiti. Naređeno je čekanje dok cijela kolona ne uđe u zonu djelovanja prije početka napada s ciljem maksimiziranja učinka i izazivanja potpunog sloma neprijateljske organizacije. Kada je kanadska snaga dosegla predviđenu točku, njemačke jedinice započele su protunapad. Tenkovi Panzer IV i jedinice Panzer grenadijera otvorile su vatru s prethodno pripremljenih položaja, pogađajući bokove savezničke formacije. Prva vozila bila su uništena u roku od nekoliko minuta, što je izazvalo prekid napredovanja i slom kohezije kolone. Pješaštvo je pokušalo rasporediti se u obližnjim naseljima, uključujući Authie i Frankeville, ali pritisak napada onemogućio je učinkovitu reorganizaciju. Borbe su se proširile tijekom nekoliko sati na području sjeverno od Caen. Njemačke jedinice uspjele su povratiti kontrolu nad ključnim položajima, uključujući Authie, Frankeville i okolna područja, prisiljavajući kanadske snage na povlačenje prema početnim položajima. Intenzitet sukoba prouzročio je značajne gubitke na obje strane.
Savezničke snage pretrpjele su više od 240 gubitaka u jedinicama izravno uključenima u napredovanje, dok je 12. SS divizija zabilježila oko 300 gubitaka tijekom dnevnih borbi uz uništenje značajnog broja oklopnih vozila na obje strane. Unatoč taktičkom uspjehu postignutom u ovom protunapadu, opća situacija nije se razvila u korist njemačkih snaga. Planirana koordinacija s 21. oklopnom divizijom nije se ostvarila u kritičnom trenutku, što je spriječilo pretvaranje lokalnog uspjeha u operativni proboj savezničkog mostobrana. U međuvremenu, u zapadnijim sektorima, nove savezničke jedinice nastavile su se iskrcavati i napredovati bez susreta s jednakom razinom otpora, postupno šireći zonu pod svojom kontrolom. Krajem 7. lipnja snage 12. SS oklopne divizije uspostavile su kontinuiranu obrambenu liniju koja se protezala od Cambesa do Frankevillea. Ta je pozicija blokirala izravan napredak prema Caen, iako je njemačka ofenzivna sposobnost bila ograničena fragmentacijom početnog razmještaja, gubitkom vremena u proturječnim kretanjima i nedostatkom koordinacije između raspoloživih oklopnih jedinica. Tijekom 8. lipnja njemačko vrhovno zapovjedništvo pokušalo je organizirati protunapad većih razmjera koji bi uključivao više oklopnih divizija. Plan je predviđao koordinirano djelovanje 12. SS oklopne divizije, 21. oklopne divizije i Panzerlehr divizije. Međutim, provedbu operacije ometali su logistički i operativni problemi. Panzerlehr još nije dovršila dolazak na bojište, 21. oklopna divizija bila je vezana uz obrambene zadaće, a 12. SS i dalje se razmještala u nepotpunom sastavu. Unatoč tim ograničenjima naređene su ofenzivne akcije na različitim točkama bojišta. Jedinice 26. SS tenkovsko-grenadirske pukovnije napredovale su prema Noriju, Putotu i Broaju, stupajući u izravan kontakt s kanadskim snagama koje su već bile učvršćene u tom području. Borbe u tim mjestima bile su intenzivne i dugotrajne. U Putotu je kanadski bataljun bio opkoljen i pretrpio gubitke veće od 250 ljudi, što je pokazalo sposobnost Nijemaca za izvođenje učinkovitih lokalnih napada čak i u nepovoljnim uvjetima. Međutim, saveznički pritisak bio je stalan. Pomorska artiljerija i zračni bombarderi nanosili su kontinuiranu štetu njemačkim koncentracijama snaga, otežavajući svaki pokušaj opsežnije reorganizacije. Njemačke jedinice napredovale su u pojedinim sektorima, ali nisu uspjele probiti neprijateljski raspored niti ga istisnuti iz mostobrana. Između 8. i 10. lipnja ta je situacija prisilila na operativnu promjenu. Njemačko zapovjedništvo odustalo je od namjere uništenja i iskrcavanja i usvojilo strategiju zadržavanja, usmjerenu na sprječavanje savezničkog širenja prema unutrašnjosti, posebno u smjeru Caen. Wittmann napada, britanska kolona uništena u nekoliko minuta. Dana 12. lipnja 1944. situacija u zapadnom sektoru oko Caen počela se opasno mijenjati za njemačko zapovjedništvo. Saveznički pritisak više se nije vršio samo na neposrednoj liniji bojišta, već je počeo otvarati pukotinu između raspoređenih formacija. Između prvog SS oklopnog korpusa Sepa Dietricha, smještenog zapadno od rijeke Seules, i 84. korpusa generala Friedrich Marx, još zapadnije oko Balleroi, prostor bez obrane brzo se širio. Izgubila je operativnu sposobnost i više nije mogla držati svoj sektor. Sam Marx je izvijestio da njegova postrojba jedva zadržava borbenu vrijednost, te da se praznina i dalje nekontrolirano povećava. Njemački odgovor ovisio je o pojačanjima koja još nisu bila dostupna. 3. padobranska divizija i 2. oklopna divizija bile su određene za zatvaranje pukotine, ali njihovi oklopni elementi neće biti u položaju prije 14. ili čak 15. lipnja. U međuvremenu, front su držale lake izviđačke jedinice, nedostatne za zaustavljanje dubokog prodora. U tom kontekstu, general Friedrich Dollmann naredio je održavanje postojeće linije, dok se ne oslobode oklopni elementi za protunapade.
Međutim, Dietrich je obavijestio svoje podređene da više ne raspolaže stvarnim rezervama, te da koncentrirani udar u tom trenutku nije izvediv. Istog dana kriza je postala stvarna. Prva američka pješačka divizija napredovala je prema Caumont, uzvišenoj poziciji između Villers-Bocage i Saint-Lô, koja je dominirala cijelim područjem. Nakon napredovanja od približno 8 km, američke su trupe u večernjim satima zauzele mjesto. Tijekom akcije, general Marks poginuo je kada ga je pogodio zračni napad, dok je pokušavao organizirati improviziranu obranu. Gubitak teritorija i zapovjednika dodatno je pogoršao njemačku situaciju u tom kritičnom sektoru. Britansko zapovjedništvo reagiralo je odmah nakon što je uočilo pukotinu. 7. oklopna divizija, koja nije uspjela probiti obranu Panzer-Lehr divizija kod Tilly-sur-Seulles, dobila je zapovjed da iskoristi otvor prema Villers-Bocage. Međutim, teren Bokaža nametao je potpuno drugačije uvjete od prethodnih kampanja. Posade, navikle na borbu na velikim udaljenostima, suočile su se s protutenkovskim topovima na manje od 50 metara i napadima iz živica. Čak je i Panzer-Lehr, obučena za mobilne manevre, morala brzo prilagoditi taktiku, koristeći svaki tank kao obrambenu jezgru za lokalne protunapade. Unatoč tim poteškoćama, general Miles Dempsey naredio je preusmjeravanje britanskog napredovanja prema Villers-Bocage. Bernard Montgomery smatrao je ovu manevru potencijalno odlučujućom prilikom. U međuvremenu, Dietrich je donio kritičnu odluku: upotrijebiti jedinu dostupnu pričuvu čim stigne. Ta pričuva bio je 101. SS teški tenkovski bataljun. Jedinica je pretrpjela gubitke tijekom premještanja iz Beauvais zbog zračnih napada i mehaničkih kvarova, s 27 ljudi izvan borbe i nekoliko oštećenih tenkova. Unatoč tome, njezine su satnije poslane prema bojištu bez čekanja na potpune popravke. Raspored snaga pokazao se presudnim. Prva satnija kapetana Rolf Möbiusa s 9 tenkova Tiger zauzela je položaj blizu Noyers-Bocage. Druga satnija, pod zapovjedništvom SS poručnika Michael Wittmann, sa samo 5 operativnih vozila, zauzela je ključnu poziciju na točki 213, sjeveroistočno od Villers-Bocage. Wittmann je već bio jedan od najiskusnijih zapovjednika tenkova Waffen SS-a. Borio se u Poljskoj, Francuskoj i na istočnom frontu, akumulirajući desetke potvrđenih uništenja, te je bio odlikovan viteškim križem s hrastovim lišćem. Njegova prisutnost na toj točki imala bi neposredne posljedice. Dana 13. lipnja u 5:30 sati 22. britanska oklopna brigada nastavila je napredovanje. Kolona, sastavljena od jedinica 4. County of London Yeomanry, Pitt Royal Tank Regiment, elemenata Rifle brigade i samohodne artiljerije, kretala se prema Villers-Bocage bez značajnijeg otpora. U 8 sati prvi elementi stigli su do točke 213 i zaustavili se. Posade su napustile vozila dok se pješaštvo raspoređivalo. Cesta prema Caen bila je otvorena pred njima na manje od 20 km udaljenosti. U tom trenutku Wittmann je djelovao. Bez potpunog raspoređivanja svoje jedinice, napredovao je svojim Tigerom iz zaklonjene pozicije južno od ceste. Otvorio je vatru na posljednji tank kolone i izravno ušao u britansku formaciju. Na udaljenostima između 50 i 80 metara uništavao je transportna vozila, polugusjeničare i lake tenkove. Kolona je ostala zarobljena u uskoj prometnici bez mogućnosti manevra. Britansko protutenkovsko oružje jedva je uspijevalo pružiti učinkovit otpor protiv oklopa Tigera. Nakon što je probio kolonu, Wittmann je nastavio prema unutrašnjosti Villers-Bocage. Na istočnom ulazu uništio je izviđačka vozila, tenkove zapovjedništva 4. County of London Yeomanry te topničke potporne tenkove. U 8:30 sati britanski zapisi potvrđivali su uništenje tih elemenata. U međuvremenu, na točki 213, ostatak njemačke satnije počeo je zatvarati obruč. Do 10 sati Britanci su izvještavali da su okruženi tenkovima Tiger. 30 minuta kasnije situacija je postala neodrživa i komunikacije su prekinute. U podne su se britanske snage na uzvisini predale.
Borbena skupina bila je uništena kao operativna jedinica. Gubici su uključivali 20 tenkova Cromwell tank, 4 Sherman Firefly, 3 Stuart tank, transportna vozila i protutenkovske topove. Deseci ljudi su poginuli ili ranjeni, dok su drugi zarobljeni. Akcija malog broja teških tenkova neutralizirala je cijelu oklopnu diviziju u nekoliko sati. Međutim, borba tu nije završila. Elementi britanskih snaga pokušali su reorganizirati obranu unutar grada. Pješaštvo 1. bataljuna 7. Queen's Regiment zauzelo je položaje i pripremilo zasjede s prijenosnim protutenkovskim oružjem. Kada su Tigeri prve satnije Möbiusa napredovali prema Villers-Bocage, dočekani su vatrom iz zgrada i sporednih ulica. Neki njemački tenkovi pogođeni su oružjem Piat i ljepljivim bombama bačenim iz neposredne blizine. Najmanje jedan Tiger i nekoliko Panzer IV bili su onesposobljeni tijekom tih urbanih borbi. Tijekom poslije podneva britanska se situacija ponovno pogoršala. Njemačko pješaštvo počelo je infiltraciju položaja, dok su britanski zapovjednici gubili kontrolu nad svojim jedinicama. U 16 sati i 50 minuta položaj je proglašen neodrživim. Naređeno je povlačenje prema uzvisinama zapadno od grada. Povlačenje je provedeno pod stalnim pritiskom, ostavljajući Villers-Bocage u njemačkim rukama. Dana 14. lipnja britansko zapovjedništvo odlučilo je potpuno povući 7. oklopnu diviziju iz tog sektora. Povlačenje je provedeno pod zračnim zaklonom, pri čemu su bombarderi Royal Air Force bacili više od 1700 tona eksploziva na područje. Unatoč tome, Nijemci su učvrstili kontrolu nad gradom i zadržali položaje tijekom sljedećih tjedana. Na toj osnovi njemačke snage reorganizirale su svoj obrambeni raspored oko Villers-Bocage i okolnih uzvisina. Jedinice prve SS oklopnog korpusa zajedno s elementima Panzer Lehr divizija učvrstile su položaje na terenu koji je omogućavao kontrolu prilaza prema Caen i blokiranje svakog pokušaja dubokog prodora sa zapada. Front u tom sektoru prestao je biti fluidan i pretvorio se u rigidniju liniju, održavanu teškim oklopnim snagama i panzer grenadier jedinicama. Tijekom noći između 13. i 14. lipnja njemačka aktivnost ostala je ograničena. Raspoložive snage nisu bile u stanju pokrenuti opsežan protunapad. Samo izviđačke patrole i mali pješački odredi provodili su akcije uznemiravanja. Britanski obavještajni izvještaji ukazivali su na nedostatak koordinacije i izostanak odlučujućeg udara, unatoč taktičkoj prilici stvorenoj nakon savezničkog povlačenja. Oklopne divizije, iako su uspjele zaustaviti napredovanje, još uvijek nisu imale kapacitet za potpuno iskorištavanje uspjeha. Dana 14. lipnja njemački napadi na nove britanske položaje bili su ograničeni i fragmentirani. Prvi se dogodio oko podneva, uglavnom izveden pješaštvom uz potporu izviđačkih elemenata Panzer Lehr divizije. Kasnije, oko 19:30 sati, razvila se druga akcija u južnom sektoru, uz sudjelovanje jedinica druge oklopne divizije i potporu tenkova Tiger. Međutim, ti napadi nisu uspjeli probiti britansku obranu, koja je imala snažnu potporu artiljerije. Kao odgovor, više od 160 topničkih oruđa, uključujući britansku i američku artiljeriju, otvorilo je vatru na njemačke koncentracije snaga. Unatoč izvještajima koji su govorili o velikim njemačkim gubicima, stvarni rezultati bili su ograničeniji. Samo je jedan Tiger oštećen i kasnije obnovljen. Brojke o gubicima koje je nanijela saveznička artiljerija u kasnijim izvještajima bile su znatno pretjerane. Njemačka ofenzivna sposobnost ostala je smanjena, ali dovoljna da zadrži pritisak i spriječi trenutnu savezničku ofenzivnu reorganizaciju. Zid od čelika, 12. SS bez rezerve. 14. lipnja označio je tihu prekretnicu u sektoru Caena. Tog jutra, na svom zapovjednom mjestu u Venuasu, na periferiji grada, zapovjednik 12. Panzer SS divizije Hitlerjugend, Fritz Witt, poginuo je nakon što ga je tijekom pomorskog bombardiranja pogodio geler u lice. Imao je 36 godina i posjedovao je niz visokih odlikovanja, među kojima su Viteški križ s hrastovim lišćem, Njemački križ u zlatu te gvozdeni križ prve i druge klase. Njegova smrt zahtijevala je trenutnu zamjenu u uvjetima snažnog operativnog pritiska.
Sepp Dietrich imenovao je Kurta Mayera za njegova nasljednika, najvišeg dostupnog časnika u diviziji, dok je potpukovnik Karl-Heinz Milius preuzeo zapovjedanje 25. SS Panzergrenadirski pukom. U 3. bataljunu zapovjed je preuzeo kapetan Fritz Steger, također odlikovan viteškim križem. Smjena se odvijala u uvjetima neprekidne borbe. Divizijsko zapovjedništvo brzo je premješteno u Verson, 4 km jugozapadno, ostajući svega 3 km od Dietrichovog isturenog zapovjednog mjesta u Baron. Raspored njemačkog zapovjedanja odražavao je pritisak bojišta. Komunikacijska vozila bila su smještena na velikoj udaljenosti od zapovjednog centra, ponekad i do 2 km, povezana telefonskim kabelima. Unatoč tim mjerama, savezničke jedinice za presretanje uspijevale su locirati brojna zapovjedna mjesta. Ranjivost je bila stalna. Prije svoje smrti, Witt je upozorio na pogoršanje situacije u susjednom sektoru Panzerlehr. Zatražio je odobrenje za skraćivanje obrambene linije i povlačenje isturenih jedinica, posebno 26. SS Panzergrenadirskog puka Wilhelma Monkea, raspoređenog u Kristotu Bruaju i Le Mesnil-Patriju, kao i 12. SS izviđačkog bataljuna Bremera, koji je pokrivao frontu od 3 km južno od Les Hauts-de-Venca bez odgovarajućih sredstava. Zahtjev je u početku bio odbijen. Tek nakon kasnijih Meyerevih inzistiranja odobreno je ograničeno povlačenje. Tijekom noći između 15. i 16. lipnja divizija je provela to povlačenje uredno i bez otkrivanja. Nova linija uspostavljena je u povezanosti s 25. pukom u Frankevilu i protezala se od Saint-Mauvieux, prateći južnu stranu potoka Mue, sve do Fontenaja, otprilike 1000 metara sjeverno od glavne ceste. Preraspodjela je organizirana od istoka prema zapadu. 1. bataljun, zatim inženjerijski bataljun, 2. bataljun, izviđački bataljun i 3. bataljun. Panzer 4 tenkovi 2. bataljuna raspoređeni su duž cijele fronte u protutenkovskim zasjedama, dok su Panteri povučeni u područje Noersa kao operativna rezerva. Postavljena su minska polja na prilazima Le Mesnil-Patrija i fronta je stabilizirana u kompaktnijoj konfiguraciji. Međutim, materijalna situacija bila je kritična. Do 16. lipnja Mayer je raspolagao sa samo 52 Panzer 4, 38 Pantera, 10 samohodnih haubica Vespe od 105 mm i 5 Hummela od 150 mm spremnih za borbu. Tome se pridruživalo 1149 kumulativnih gubitaka bez primanja zamjena. Saveznički zračni pritisak i stalni intenzitet topničke vatre počeli su narušavati koheziju postrojbi. Čak su i veterani s iskustvom s istočnog fronta priznavali da nisu doživjeli usporedivu razinu intenziteta. U tom kontekstu, Mayer je uočio postupno pogoršanje obrambene sposobnosti. Tijekom sastanka u svom zapovjednom mjestu primijetio je opću zabrinutost među svojim časnicima. Saveznička pomorska i zračna nadmoć, zajedno sa stalnim iscrpljivanjem, ukazivali su na strukturno propadanje fronta. Gubici su uključivali iskusno osoblje i materijal koji se teško mogao nadomjestiti. Divizija je već djelovala s minimalnim resursima i bez neposrednih pojačanja. 16. lipnja, odmah nakon završetka povlačenja, britanske snage pokrenule su nove ofenzivne akcije. 2 bataljuna 49. pješačke divizije, King's Own Yorkshire Light Infantry i 11. Royal Scots Fusiliers, uz potporu elemenata 24. lakog puka, napali su Bruay i Christot. Istodobno je 3. kanadska divizija napredovala prema Le Mesnil-Patriju. Napad je bio podržan s približno 250 topničkih cijevi, pomorskom vatrom i taktičkim zrakoplovstvom. Uspjeh je bio trenutan, potaknut prethodnim njemačkim povlačenjem. Tijekom sljedeća 2 dana borbe su se koncentrirale u dominantnom području Parc de Boislonde, sjeverno od Fontenaja. Tamo su Mohnkeove snage, uz potporu Panzer 4 tenkova, suočile britanske jedinice 49. pješačke divizije, posebno 6. i 7. bataljun, regimente vojvode od Wellingtona, uz oklopnu potporu 8. brigade. Na kraju tih sukoba, 12. SS je pretrpjela 151 gubitak, uključujući 40 poginulih, dok su Britanci zabilježili 324 gubitka i gubitak 4 tenka.
Utjecaj na britanske jedinice bio je značajan. Regimenta vojvode od Wellingtona bila je toliko oslabljena s 236 gubitaka da je povučena s fronte i poslana natrag u Englesku na reorganizaciju. Istog 18. lipnja 50. britanska divizija zauzela je Tilly, što je promijenilo ravnotežu u sektoru. Kako bi izbjegao izlaganje svog boka, Meyer je naredio napuštanje Parc de Bois-Londea, pretvarajući ga u zonu bez učinkovite kontrole. Od tog trenutka njemačka obrana reorganizirana je u ograničenoj dubini, ali s jakom sposobnošću reakcije. Sjeverna polovica Fontenaja održavana je putem zasjednih položaja s Panzer 4 tenkovima uz potporu grenadira, dok je glavnina 26. Mohnkeovog puka raspoređena u južnoj polovici. Ovakav raspored zadržao se tijekom sljedećih dana, učvršćujući obrambenu liniju temeljenu na uporištima i koncentriranoj vatri. Između 8. i 24. lipnja sektor sjeverno i sjeverozapadno od Caena ostao je relativno stabilan. Panzer divizije i dalje su bile na prvoj liniji bez mogućnosti smjene zbog nedostatka njemačkih pješačkih divizija. Drugi SS Panzer korpus Paula Hausera s 9. i 10. SS divizijom bio je u pokretu iz Poljske, ali se njegov dolazak nije očekivao prije 25. lipnja. Leibstandarte je imala logističke poteškoće u premještanju iz Belgije. Samo je druga SS divizija Das Reich stigla u područje Saint-Loa, gdje je ostala u rezervi. U tom trenutku njemačka sposobnost za pokretanje velikog protunapada bila je ograničena. Paralelno, savezničko zapovjedništvo pripremalo je koncentriranu ofenzivu na zapadnom sektoru Caena, planiranu za naredne dane i kasnije poznatu kao operacija Epsom. Međutim, u zoru 19. lipnja snažna oluja pogodila je La Manche i trajala 3 uzastopna dana, mijenjajući tempo priprema. Meteorološki uvjeti ozbiljno su poremetili saveznički logistički tok. Između 15. i 18. lipnja prije oluje iskrcano je 15.774 vojnika, 2.965 vozila i 10.666 tona zaliha. Tijekom razdoblja oluje od 19. do 22. te su brojke pale na 3.982 vojnika, 1.375 vozila i 4.286 tona. Ofenziva je morala biti odgođena. Za Nijemce je oluja otvorila operativni prozor. Smanjena saveznička zračna aktivnost omogućila je premještanje trupa i opskrbe uz manji rizik od zračnih napada. Kratkoročno, nijedna strana nije mogla pokrenuti odlučujuće operacije. Fronta je ostala u stanju napete stabilnosti, pri čemu su obje vojske reorganizirale snage u očekivanju veće ofenzive. 25. lipnja označio je početak velike savezničke ofenzive u sektoru Caena. Cilj je bio jasan: prijeći rijeke Odon i Orne te osigurati visine na jugu, izolirajući grad i ugrožavajući desni njemački bok u Normandiji. Operacija, strukturirana u više faza, uključivala je koordinirano djelovanje 3 armijskih korpusa. 30. korpus trebao je prvo napredovati prema Rauraju i Noersu, dok je 8. korpus, tek iskrcan, izvodio glavni napad probijajući njemačke položaje na uskom frontu. Istodobno je 1. korpus djelovao sjeverno od Caena s ciljem zauzimanja zračne luke Karpike i čišćenja grada. Raspored njemačkih snaga prije ofenzive odražavao je kompaktnu obranu, ali s ograničenom dubinom. 26. SS Panzer grenadirski puk Mohnkeja držao je sektor Fontenaja sa svojim 3. bataljunom uz potporu izviđačkih i inženjerijskih satnija te 8. tenkovske satnije opremljene Panzer 4 tenkovima. U Saint-Mauvieux raspored je uključivao 2. panzer grenadirski bataljun, inženjerijski bataljun i 1. bataljun s njegovim zapovjednim mjestom u Château de la Mare. Oklopne satnije bile su raspoređene u izmjeničnim položajima pripremljenim za brzu reakciju. Iza njih samohodna i vučena topnička baterija upotpunjavala je obrambeni sustav. Struktura nije odgovarala klasičnom obrambenom modelu s više stepenastih linija. Kumulativni gubici i širina fronte od približno 18 km onemogućavali su uspostavu dubine.
Prednje i glavne pozicije stopile su se u jednu liniju, otprilike na osi Caen-Fontenay. Južno od Odon nije bilo raspoređene njemačke pješaštva. Teren su pokrivala samo protuzračna topnička oruđa kalibra 88 mm. Obrana je ovisila o uporištima, zasjedama i pokretljivosti oklopnih snaga. U 4:15 25. lipnja započelo je savezničko bombardiranje. Više od 250 topničkih cijevi otvorilo je vatru, pripremajući napredovanje britanske 49. pješačke divizije pod zapovjedništvom general bojnika Evelina Barkera. Divizija, pojačana 8. oklopnom brigadom, napredovala je iza kontinuirane vatrene barijere. Međutim, pojava guste magle smanjila je vidljivost na svega nekoliko metara, što je izazvalo dezorganizaciju napadačkih jedinica. Tenkovi su se zaustavili u više sektora, a pješaštvo je nastavilo bez neposredne potpore. Unatoč početnom kaosu, Britanci su uspjeli osigurati ključne položaje. Donji Fontenay i zapadni dio Fontenaya zauzeti su tijekom jutra. Do podneva jedinice King's Own Yorkshire Light Infantry dosegle su šumu Texel, uspostavljajući izravnu prijetnju njemačkom boku. Cijena je bila visoka, 260 i 3 gubitka, poginulih i ranjenih. Pritisak na 26. Monkeov puk brzo je rastao. Njemačka reakcija bila je trenutna. SS bojnik Olboeter vodio je protunapad s elementima 3. panzer-grenadirskog bataljuna uz potporu Panzer 4 tenkova. Cilj je bio ponovno zauzeti šumu Texel i stabilizirati front. Pokušaj je propao. Teren, topnički pritisak i brojčana nadmoć saveznika onemogućili su ponovno uspostavljanje situacije. Ipak, protunapad je usporio britansko napredovanje dovoljno da spriječi trenutni proboj. U Fontenay-le-Pesnelu borbe su imale drugačiji razvoj. 11. Royal Scots Fusiliers nije uspio zauzeti selo tijekom dana. Čak ni nakon ulaska u borbu 7. puka Duke of Wellington uz potporu tenkova, njemački otpor se održao. 3. SS panzer-grenadirski bataljun, pojačan izviđačkim i inženjerijskim jedinicama te oklopnom potporom, zadržao je položaj tijekom noći. Britanski gubici dosegnuli su 201 čovjeka, dok su Nijemci tvrdili da su uništili 5 neprijateljskih tenkova. Tijekom poslije podneva počela se otvarati pukotina između 12. SS i Panzer-Lehr divizije. Ruta prema jugu, u smjeru Noersa i Villers-Bocage'a, postala je izložena. Kako bi je zatvorio, Dietrich je naredio Maxu Wünscheu napredovanje s oklopnim elementima 1. SS Panzer bataljuna uz potporu pješaštva. Skupina je uspjela uspostaviti kontakt s jedinicama u Fontenayu, privremeno stabilizirajući sektor, iako bez potpunog vraćanja izvorne linije. Na kraju 25. lipnja 12. SS je uspjela zadržati napredovanje, ali uz značajne gubitke, 188 ljudi. Fronta je i dalje stajala, ali zapadni bok ostao je ranjiv. Iz savezničke perspektive, prva faza operacije nije u potpunosti postigla svoje ciljeve, iako je stvorila stalni pritisak na njemačku obranu. 26. lipnja ofenziva je nastavljena s većim intenzitetom. U 7:30 još masovnije bombardiranje s više od 300 topničkih cijevi prethodilo je napredovanju britanskog 8. korpusa. 15. škotska divizija uz potporu Churchill tenkova napredovala je prema Choussu, Saint-Mauvieu i okolnim uzvisinama. Napad se odvijao na uskom frontu s jedinicama koje su napredovale u koloni kroz složen teren. Njemačke trupe pustile su da topnička baraža prođe preko njihovih položaja prije nego što su otvorile vatru iz neposredne blizine. Panzer grenadiri, skriveni u kamufliranim položajima, nanijeli su brojne gubitke. Minska polja usporila su napredovanje oklopa. 7. tenkovski puk izgubio je 9 vozila, dok je pješaštvo ostalo izloženo bez odgovarajuće zaštite. Borba se odvijala s konstantnim intenzitetom. U Choussu su škotske snage uspjele ući u selo nakon što su pretrpjele značajne gubitke, uključujući 12 časnika i oko 200 ljudi. U Le Haut-du-Bosc napredovanje je zaustavljeno nakon borbi prsa u prsa. U Saint-Mauvieu Britanci su uspjeli prodrijeti, ali su bili izloženi ponovljenim protunapadima. Kumulativni gubici na obje strane brzo su rasli.
U međuvremenu, njemački oklopnjaci održavali su dominantne položaje u Rauraj i na drugim ključnim uzvisinama. S tih položaja Panteri i Panzer 4 tenkovi tukli su otvoreni teren, otežavajući bilo kakav održivi saveznički napredak. Njemačko topništvo, uključujući 88 mm topove raspoređene u dolini rijeke Odon, imalo je odlučujuću ulogu u zaustavljanju napada. Unatoč otporu, Britanci su nastavili pritiskati. Osvojeni teren formirao je uski klin u njemačkoj liniji. Međutim, zagušenje na ključnim točkama poput Šeua i nedostatak koordinacije između oklopnih i pješačkih jedinica ograničili su iskorištavanje prodora. Pokušaji napredovanja prema mostovima preko Odon rijeke zaustavljeni su protutenkovskom vatrom i lokalnim protunapadima. Na kraju 26. dana saveznički prodor iznosio je približno 6 km od početne linije bez dosezanja rijeke Odon. 12. SS je uspjela zaustaviti glavni udar, ali uz visoku cijenu. 730 gubitaka u samo jednom danu. Neke jedinice poput SS inženjerijskog bataljuna bile su smanjene na polovicu svoje snage. Ipak, mnogi izolirani elementi uspjeli su se tijekom noći vratiti u njemačke linije i reorganizirati. 2500 tona razaraju grad tijekom masovnog bombardiranja. Noć 7. srpnja 1944. označila je početak novog savezničkog pokušaja da slome njemački otpor u Caenu. Prvi britanski korpus, pojačan do približno 115.000 ljudi, bio je koncentriran za frontalni juriš. Pod zapovjedništvom Bernarda Montgomerya i Milesa Dempseya plan je kombinirao kopneni napad s masovnom potporom zapovjedništva bombardera pod vodstvom Artura Harrisa. Cilj je bio očistiti grad do rijeke Orne i osigurati položaje s druge strane uspostavom mostobrana. Saveznički raspored dodijelio je 3. britanskoj pješačkoj diviziji napredovanje istočnim krilom, 59. diviziji general bojnika Linea središnju os, a 3. kanadskoj diviziji pod Kellerom zapadni sektor. Te snage bile bi potpomognute 27. britanskom oklopnom brigadom, 2. kanadskom oklopnom brigadom i specijaliziranim vozilima 79. oklopne divizije. Tom masom pridruživala se vatra kraljevske artiljerije, postrojbe garde, 51. pješačka divizija te pomorska potpora bojnog broda HMS Rodney zajedno s drugim ratnim brodovima. Nasuprot njima, njemačka obrana počivala je na 1. SS oklopnom korpusu pod zapovjedništvom Seppa Dietricha s 12. SS oklopnom divizijom Hitlerjugend kojom je upravljao Kurt Meyer kao glavnom jezgrom. S njegove desne strane, 16. zračno-divizijska divizija Luftwaffea pokrivala je sektor do kanala Caen. S lijeve strane, elementi 2. SS oklopnog korpusa održavali su kontakt. Unatoč Hitlerovim naredbama o povlačenju izdanima 5. srpnja, divizija je ostala na liniji zbog nedostatka zamjenskih postrojbi. Njemački raspored uključivao je 25. SS panzergrenadirski puk, raspoređen između Labiude i Frankevillea, dok je 26. puk držao položaje u Saint-Germain-la-Blanche-Herbeu i pričuve u unutrašnjosti grada. Elementi izvidnice, artiljerije i pratećih jedinica upotpunjavali su raspored. Meyerov stožer nalazio se u bivšoj Abaje Odam. Njemačka oklopna komponenta bila je ograničena, ali još uvijek operativna. 7. srpnja divizija je raspolagala s 32 Panzer 4 i 20 i 8 Pantera spremnih za borbu. Ta vozila bila su raspoređena u zasjednim položajima u Buronu, Gruhiju, aerodromu Karpiket i između Bretevillea i Ettervillea. Dodatne pričuve držane su u blizini Ardenea i na zapadnoj periferiji Caena. Protuzračne baterije od 88 mm raspoređene u dubini obavljale su i protutenkovske i protuzračne zadaće, jačajući obranu na ključnim točkama. U 20 sati 7. srpnja artiljerija i pomorska vatra započele su preliminarno bombardiranje Caena. Gotovo 2 sata kasnije, u 21 sat i 50 minuta, započeo je glavni zračni napad. Ukupno 467 bombardera Lancaster i Halifax bacilo je približno 2500 tona bombi na grad.
Operacija je uključivala bombe s odgođenim upaljačima, dizajnirane da spriječe njemačko kretanje tijekom sljedećih sati. Urbano razaranje bilo je masovno. Velik dio grada pretvoren je u ruševine, komunikacijske rute bile su blokirane i stotine francuskih civila su poginule. Međutim, strukture poput katedrale i Abaje Ozom ostale su netaknute. Unatoč opsegu napada, njemački gubici bili su ograničeni i velik dio obrane ostao je netaknut. 12. SS izgubila je manje od 20 ljudi i 2 tenka Panzer IV, dok su jedinice Leibstandarte zabilježile još manje gubitaka. Dizajn bombardiranja ograničio je njegov taktički učinak, jer su bombe bačene više od 5 km iza prednjih položaja kako bi se izbjeglo oštećenje savezničkih trupa, što je također spriječilo da pješaštvo odmah iskoristi njegove učinke. Tijekom noći, savezničko topništvo nastavilo je tući prilaze južno od grada. Na njemačkim položajima vladala je stalna napetost. Postrojbe su ostale u stanju pripravnosti, spremne otvoriti vatru čim započne kopneni prodor. Međutim, napad nije došao odmah. Vrijeme je prolazilo u tišini, stvarajući neizvjesnost među braniteljima. U Majerovim linijama moral se nije urušio nakon bombardiranja. Vojnici su rezultat protumačili kao demonstraciju sile bez odlučujućeg učinka. Komunikacije su ostale operativne i postrojbe su zadržale svoje položaje. Obrana je ostala netaknuta, čekajući napad koji je trebao uslijediti nakon bombardiranja. U međuvremenu, u savezničkom zapovjedništvu, operacija je odražavala rastući strateški pritisak. Napredovanje u Normandiji bilo je zaustavljeno, gubici su rasli i potreba za opipljivim rezultatima postajala je hitna. Odluka o korištenju teških bombardera protiv urbanog cilja odgovarala je tom pritisku. Međutim, stvarna učinkovitost napada na njemačke snage i dalje je bila ograničena. U zoru 8. srpnja grad je bio razoren, ali su njemačke postrojbe i dalje bile na svojim položajima, a linije su ostale netaknute. U 4:20 sati započela je kopnena faza operacije Charnwood. Ukupno 656 artiljerijskih cijevi otvorilo je istodobno vatru na njemačke položaje. Pod tom zaštitom britanske divizije napredovale su prema svojim početnim ciljevima. Kanadska ofenziva bila je planirana za 7:30, uvjetovana napretkom britanskih postrojbi u prvim satima napada. Dodijeljeni ciljevi bili su precizni. 176. brigada trebala je zauzeti Labiude i Epron. 197. brigada napredovala bi prema Galmančeu. U kanadskom sektoru 9. pješačka brigada imala je ciljeve Buron, Gruchy, Auti i Frankeville. Paralelno, 8. kanadska brigada trebala je zauzeti aerodrom Carpiquet nakon osiguranja prilaza gradu. Unatoč novim zračnim napadima koje su izveli srednji bombarderi 9. zračne snage Sjedinjenih država protiv specifičnih položaja, jedinice 12. SS oklopne divizije održale su svoje početne linije tijekom prvih sati. Postrojbe Kurta Mayera odgovorile su koordiniranom vatrom artiljerije, automatskog oružja i protutenkovskih položaja, zadržavajući napredovanje u nekoliko sektora. Borbe su se brzo intenzivirale. 59. britanska divizija angažirala je 7 pješačkih bataljuna i 2 tenkovska u središnjoj osi. Kanađani su rasporedili 9 pješačkih bataljuna i 2 oklopna u svom sektoru. Tijekom dana pritisak na njemačke položaje stalno je rastao. Na frontu 12. SS situacija se počela pogoršavati. 16. zračno-divizijska divizija Luftwaffea, smještena na desnom krilu, kolabirala je pod britanskim pritiskom, ostavljajući obrambenu liniju izloženom. Britanske snage prodrle su sve do predgrađa Caena, ugrožavajući cjelovitost njemačkog obrambenog sustava. Prvi bataljun 25. SS pancergrenadirskog puka bio je prisiljen napustiti La Bijude. Epron je došao pod izravnu prijetnju. U Galmančeu su ostaci drugog bataljuna ostali izolirani. U 15:50 britanske jedinice stigle su do St. Conesta, učvršćujući svoj prodor. U Buronu je 3. bataljun SS pancergrenadira bio okružen kanadskim snagama.
Pokušaj protunapada u 17:30 koji su izveli elementi Panther tenkova 3. satnije pod zapovjedništvom von Ribbentropa propao je nakon gubitka 7 vozila u pokušaju probijanja obruča. U međuvremenu, Grouchy, Oti, Frankeville i aerodrom Carpiquet pali su u kanadske ruke. Cijena je bila visoka. Puk North Shore izgubio je 262 čovjeka, uključujući 62 poginula. Njemačke snage su pružale otpor, ali saveznički pritisak bio je nadmoćan u ljudstvu i resursima. U 18:30 general bojnik Keller uveo je 7. kanadsku brigadu u borbu. 3 sata kasnije Cassi je zauzet nakon žestokih borbi. Protuzračna baterija od 88 mm pod zapovjedništvom SS kapetana Karla Ritzela uništena je na položaju nakon što je pružala otpor do kraja. Kanadski gubici na toj točki dosegnuli su 10 poginulih i ranjenih. Saveznički pokušaji brzog prodora prema mostovima na Orneu propali su zbog minskih polja i organiziranog otpora u Saint-Germain-la-Blanche-Herbeux. Britanske i kanadske izvidničke jedinice nisu uspjele iskoristiti prodor. Pred večer, njemačka situacija bila je kritična. Meyerove jedinice bile su iscrpljene i rascjepkane. Pritisak neprijatelja nadmašivao je sposobnost obrane. Meyer je zatražio odobrenje za povlačenje svojih snaga. Sepp Dietrich je u početku odbio zahtjev, pozivajući se na izravne Hitlerove zapovjedi da se KN drži pod svaku cijenu. Konačno, nakon intervencije stožera korpusa, dopušteno je uvjetno povlačenje ako su postrojbe bile prisiljene na borbeni uzmak. To tumačenje omogućilo je Meyeru da naredi povlačenje prema jugu rijeke Orne. Njemački gubici toga dana bili su značajni. Zabilježeno je najmanje 423 gubitka među poginulima, ranjenima i nestalima, ne računajući postrojbe čiji podaci nisu u potpunosti dokumentirani. Oklopni park sveden je na djelić početne snage s gubicima Panthera i Panzer IV tenkova tijekom borbi. U 19:15 Erwin Rommel formalno je odobrio povlačenje teškog naoružanja i reorganizaciju snaga južno od Ornea. Naredba je odražavala nemogućnost zadržavanja grada pred savezničkim pritiskom. Povlačenje tijekom noći s 8. na 9. srpnja odvijalo se u krajnje teškim uvjetima. Njemačke postrojbe pokrivale su uzmak suočene s kontinuiranim napadima. Prvi bataljun SS Panzergrenadira držao je položaje u sektoru Epron, omogućujući povlačenje drugih jedinica. Male skupine uspjele su pobjeći iz okruženih položaja koristeći mrak. U Abaye d'Ardenne posljednji otpori zadržani su do iza ponoći prije konačnog napuštanja položaja. Tijekom 9. srpnja njemački otpor sjeverno od Ornea nastavio se fragmentirano. Savezničke snage napredovale su polako kroz potpuno razoreni grad. Ruševine, krhotine i požari otežavali su kretanje i koordinaciju. Britanske trupe stigle su do središta Caena oko podneva, ali urbani prodor bio je spor zbog općeg razaranja. Kanadske jedinice trebale su oklopnu potporu kako bi uklonile posljednje točke otpora u Saint-Germain-la-Blanche-Herbeux. Njemačko povlačenje završilo je uništenjem mostova na Orneu nakon prolaska posljednjih postrojbi, što je omogućilo 12. SS i Leibstandarte da uspostave nove obrambene položaje na južnoj obali. Iako su savezničke snage zauzele velik dio grada, cijena je bila iznimno visoka. Tisuće gubitaka u nekoliko dana i deseci uništenih tenkova u borbama. Nakon ovog manevra, njemačko zapovjedništvo uspjelo je reorganizirati svoje oslabljene postrojbe u kompaktnu liniju, pripremajući se za daljnji otpor neprijateljskom pritisku u sektorima koji su i dalje ostali pod njihovom kontrolom tijekom sljedećih dana. Potpuni slom, njemačka vojska gubi Normandiju. 10. srpnja 1944. prije svitanja, 8. britanski korpus pokrenuo je operaciju Jupiter s jasno definiranim ciljem – zauzeti uzvišenu liniju između rijeka Odon i Orne. Misija je dodijeljena 43. pješačkoj diviziji Wessex pod zapovjedništvom general bojnika Thomasa, pojačanoj 31. tenkovskom brigadom, 4. oklopnom brigadom i 46. brigadom Gorija. Vrijeme početka bilo je određeno na 5 sati ujutro. U obrambenom sektoru njemački raspored bio je organiziran u dubinu.
elementi 12. SS Panzer pukovnije pod zapovjedništvom Maxa Wünschea zajedno s jedinicama Leibstandarte SS Adolf Hitler pod Frajem raspoređivali su oklopna vozila, stugove i pancer grenadire na dominantnim položajima. Greben između brda 112 i brda 113 bio je pod odgovornošću 10. SS Panzer divizije Frundsberg, kojom je upravljao SS brigadir Heinz Harmel. Prvi sati pokazali su prividan napredak saveznika. U 6:15 5. bataljun Dorsetshire pukovnije izvijestio je o zauzimanju dvorca Fontaine, iako su borbe nastavile u njegovoj okolini. 2 sata kasnije, 4. Dorset stigao je do Ettervillea uz potporu tenkova Churchill. Istodobno, 7. bataljun Hampshire objavio je zauzimanje Malota u 9:15, ali je njegov položaj odmah došao pod pritisak njemačke oklopne vatre. Sredinom jutra situacija se promijenila. Njemačke jedinice, uključujući Tigrove iz 102. SS teškog bataljuna pod Hansom Weissom i elemente prve Mobiusove satnije, započele su koordinirane protunapade. Pješaštvo 11. SS satnije pod vodstvom poručnika Hassea ponovno je prodrlo u Malot. 9 britanskih potpornih tenkova bilo je uništeno, a položaj se u nekoliko sati ponovno našao u njemačkim rukama. Na brdu 112 saveznički napredak je zaustavljen. 4. pješačka laka pješačka pukovnija Somerset i tenkovi 7. tenkovskog puka nisu uspjeli prijeći greben. 10 tenkova Churchill ostali su izloženi na uzvišenom terenu i sustavno su uništeni protutenkovskom vatrom. Teren je ostao prekriven uništenim vozilima i tijelima razbacanim među visokom travom. Tijekom poslije podneva britanski pokušaji su se nastavili. U 19:30 5. DCL i napredovala je s 14 tenkova Churchill prema vrhu, prolazeći kroz ostatke prethodnih borbi. Uspjeli su uspostaviti nesiguran položaj, ali su se u zoru sljedećeg dana preostali tenkovi povukli. Akumulirani gubici bili su teški. 7. i 9. tenkovski puk izgubili su 39 tenkova, 5. Dorset pukovnija pretrpjela je 208 gubitaka, a 4. SL i još 189. Tijekom noći s 10. na 11. srpnja jedinice Leibstandarte pokrenule su protunapade u sektoru. 1. i 2. SS Panzer grenadirski bataljun napredovali su prema Ettervilleu i Malotu, gdje su se položaji neprestano mijenjali iz ruke u ruku. U tom razdoblju jedna satnija 3. SS bataljuna zabilježila je 44 gubitka u samo jednoj noći borbi. 11. srpnja sukobi su se nastavili istim intenzitetom. Elementi 1. i 2. SS Panzer korpusa uz podršku tenkova Tiger i jurišnih topova Stu-G držali su obrambenu liniju. Brdo 112 ostalo je sporno područje bez konačne kontrole nijedne strane. 5. bataljun, laka pješačka pukovnija Durham, DCLE, pretrpjela je 254 gubitka u manje od 12 sati, uključujući nekoliko ključnih časnika. Unatoč brojčanoj nadmoći saveznika, 5 pješačkih brigada i 2 oklopne naspram znatno slabijih njemačkih snaga, ishod je bio operativni neuspjeh. Njemačke jedinice zadržale su ključni teren između Odon i Orne. Operacija Jupiter ostavila je više od 2000 savezničkih gubitaka bez postizanja glavnih ciljeva. Nakon borbi, 12. SS Panzer divizija privremeno je povučena radi reorganizacije, dok je Leibstandarte preuzela obranu južnog sektora. 8 dana kasnije, 18. srpnja, započela je operacija Goodwood. Cilj je bio probiti front na istoku i privući njemačke oklopne rezerve. Napad je prethodio jednom od najintenzivnijih zračnih bombardiranja kampanje. Više od 1100 britanskih teških bombardera uz stotine američkih zrakoplova ispustilo je 1000 tona eksploziva na njemačku frontu. Njemačke prednje pozicije pretrpjele su štetu, ali je jezgra obrane ostala operativna. Jedinice poput Kampfgrupa Hansa von Lucka i baterije samohodnih jurišnih topova zadržale su borbenu sposobnost. Čak i pod bombardiranjem, njemačke posade uspjele su se reorganizirati i vratiti na svoje položaje. U 7:45 britanski oklopni snage započele su napredovanje. 3 oklopne divizije trebale su napredovati kroz uski koridor ograničen industrijskim terenom i uzdignutim željezničkim prugama.
kolona i zagušenje usporili su kretanje od samog početka. U 9:30 prvi Sherman tenkovi ušli su u domet njemačkih položaja. Jurišni topovi Alfreda Beckera otvorili su vatru iz skrivenih položaja u Le Mesnil-Frementelu i Le Poirieru. U nekoliko minuta 12 britanskih tenkova bilo je uništeno. Južnije vatra 88 mm topova i protunapadi panzer jedinica zaustavili su napredovanje. Na grebenu Burgebusa njemačke snage pod zapovjedništvom Leibstandarte reorganizirale su slojevitu obranu. Panthersi, Panzer IV i Stugovi raspoređeni su u dubinu, pokrivajući svaki prilaz. U podne su njemački oklopni elementi krenuli u protunapad. Jedinice pod vodstvom Joachena Pipera i dijelovi Leibstandarte presreli su napredne britanske pukovnije. U roku od nekoliko minuta 29 tenkova 5 and 4 Yeomanry bilo je uništeno, uključujući i tenk zapovjednika pukovnije. Njemački pritisak nastavio se tijekom ostatka dana, držeći britanske snage pod stalnom vatrom i otežavajući bilo kakav pokušaj reorganizacije ili održivog napredovanja. Na kraju dana, britansko napredovanje bilo je zaustavljeno. Ključne pozicije, Burgebus, Hubert Folije, Bras, Fur, ostale su pod njemačkom kontrolom. Ofenziva je pretrpjela masivne gubitke bez postizanja proboja. U međuvremenu, u sektoru Kena savezničke snage nastavile su vršiti pritisak. Njemačke formacije, uključujući elemente 12. SS Panzer divizije i jedinice 1. SS Panzer korpusa, održavale su čvrste obrambene položaje, koristeći uzvišen teren i otvorena polja za maksimalan učinak svojih protuoklopnih oružja. Međutim, akumulirano iscrpljivanje bilo je očito. Mnoge jedinice djelovale su s reduciranom popunom i ograničenim materijalom, što je otežavalo održavanje dugotrajne obrane pod stalnim pritiskom. U tom kontekstu, njemačka situacija je na kraju postala neodrživa. Grad je konačno pao u savezničke ruke 20. srpnja 1944. nakon više od mjesec dana neprekidnih borbi, daleko od početnog cilja koji je predviđao njegovo zauzimanje istog dana iskrcavanja. Ovo kašnjenje odražavalo je stvarnu težinu bitke i razinu otpora na tom sektoru. Tijekom tog razdoblja savezničke snage pretrpjele su desetke tisuća gubitaka i gubitak stotina borbenih tenkova, dok su njemačke jedinice, iako s manjim apsolutnim brojkama, doživjele kritično smanjenje svog oklopnog potencijala i operativne sposobnosti. Na taj način, bitka za Caen završila je kao sukob visokog troška za obje strane, savezničkom pobjedom u teritorijalnom smislu, ali ostvarenoj nakon dugotrajnog iscrpljivanja, te njemačkom obranom koja je kratkoročno bila učinkovita, ali nije mogla promijeniti konačni ishod kampanje u Francuskoj.